Sveto evanđelje po Ivanu. Glava prva. U početku bješe riječ. I riječ bješe u Boga. I Bog bješe riječ. Ona bješe u početku u Boga. Sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj bješe život i život bješe vidjelo ljudima. I vidjelo se svijetli u tami i tama ga ne obuze. Posla Bog čovjeka po imenu Ivana. Ovaj dođe za svjedočanstvo da svjedoči za vidjelo da svi vjeruju krozanj. On ne bješe vidjelo, nego da svjedoči za vidjelo. Bješe vidjelo istinito koje obasjava svakoga čovjeka koji dolazi na svijet. Na svijetu bješe i svijet krozanj posta i svijet ga ne pozna. K svojima dođe i svoji ga ne primiše. A koji ga primiše, dade im vlast da budu sinovi Božji koji vjeruju u ime njegovo. Koji se ne rodiše od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. God himself was their father. The word... I riječ postade tijelo i useli se u nas puno blagodati i istine. I vidjesmo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnoga od Oca. We saw his glory. The glory which he received as the Father's only son. John. Ivan svjedoči za njega i viče govoreći: Ovaj bješe za koga rekoh, koji za mnom ide, preda mnom postade, jer prije mene bješe. Because he existed before I was born. I od punosti njegove mi svi uzesmo blagodat za blagodaču. Jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade od Isusa Krista. Boga niko nije vidio nikad. Jedinorodni sin koji je u naručju očevom, on ga javi. I ovo je svjedočanstvo Ivanovo, kad poslaše Židovi iz Jeruzalema svećenike i levite da ga zapitaju, ko si ti? I on prizna i ne zataji, i prizna. Ja nisam Krist. I zapitaše ga, ko si dakle, jesi li Ilija? I reče, nisam. Jesi li prorok? I odgovori, nisam. A oni mu rekoše, ko si, da možemo kazati onima što su nas poslali? Šta kažeš za sebe? Reče, ja sam glas onoga što viče u pustinji. Poravnite put Gospodnji, kao što kaza Izaija prorok. I bijahu poslanici od farizeja i zapitaše ga govoreći mu, zašto dakle kršćavaš kad ti nisi Krist, ni Ilija, ni prorok? Odgovori im Ivan govoreći, ja kršćavam vodom,
a među vama stoji koga vi ne znate. On je onaj koji će doći za mnom, koji bješe preda mnom, kome ja nijesam dostojan odriješiti remena na obući njegovoj. Ovo bi u Betaniji preko Jordana gdje Ivan kršćavaše. A sjutradan vidje Ivan Isusa gdje ide k njemu i reče: gle, jagnje Božije koje uze na se grijehe svijeta. Ovo je onaj za koga ja rekoh: za mnom ide čovjek koji preda mnom postade, jer prije mene bješe. I ja ga ne znadoh, nego da se javi Izraelu, zato ja dođoh da krstim vodom. I svjedoči Ivan govoreći: vidjeh duha gdje silazi s neba kao golub i stade na njemu. I ja ga ne znadoh, nego onaj koji me posla da krstim vodom, on mi reče: na koga vidiš da silazi duh i stoji na njemu, to je onaj koji će krstiti Duhom Svetim. I ja vidjeh i zasvjedočih da je ovaj Sin Božji. A sjutradan opet stajaše Ivan i dvojica od učenika njegovih. I vidjevši Isusa gdje ide, reče: gle, jagnje Božije. I čuše ga oba učenika kad govoraše i otidoše za Isusom. A Isus, obazrevši se i vidjevši gdje idu za njim, reče im: šta ćete? A oni mu rekoše: rabi, koje znači učitelju, gdje stojiš? I reče im: dođite i vidite. I otidoše i vidješe gdje stajaše, i ostaše u njega onaj dan, a bijaše oko 9. sata. A jedan od dvojice koji čuše od Ivana i iđahu za njim, bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. On nađe najprije brata svojega Šimuna i reče mu: mi nađo smo Mesiju, koje znači Krist. I dovede ga k Isusu. A Isus, pogledavši na nj, reče: ti si Šimun, sin Jonin. Ti ćeš se zvati Kefa, koje znači Petar. A sjutradan namisli izići u Galileju i nađe Filipa i reče mu: hajde za mnom. A Filip bješe iz Becaide, iz grada Andrina i Petrova. A
Filip nađe Natanaela i reče mu: Za koga Mojsije u zakonu pisa i proroci, nađo smo ga, Isusa, sina Josipova iz Nazareta. I reče mu Natanael: Iz Nazareta može li biti što dobro? Reče mu Filip: Dođi i vidi. A Isus, vidjevši Natanaela gdje ide k njemu, reče za njega: Evo pravoga Izraelca u kome nema lukavstva. Reče mu Natanael: Kako me poznaješ? Odgovori Isus i reče mu: Prije nego te pozva Filip, vidjeh te kad bijaše pod smokvom. Odgovori Natanael i reče mu: Rabi, ti si sin Božji, ti si car Izraelov. Odgovori Isus i reče mu: Što ti kazah da te vidjeh pod smokvom, zato vjeruješ, vidjet ćeš više od ovoga. I reče mu: Zaista, zaista vam kažem, ocele ćete vidjeti nebo otvoreno i anđele Božje gdje se penju i silaze k sinu čovječjemu. Glava druga. I u treći dan bi svadba u Kani Galilejskoj. I ondje bješe mati Isusova. A pozvan bješe i Isus i učenici njegovi na svadbu. I kad nesta vina, reče mati Isusova njemu: Nemaju vina. Isus joj reče: Što je meni do tebe, ženo? Još nije došao moj čas. Reče mati njegova slugama: Što god vam reče, učinite. A ondje bjaše 6 vodenih sudova od kamena, postavljenih po običaju židovskoga čišćenja, koji uzimahu po 2 ili po 3 vedra. Reče im Isus: Napunite sudove vodom. I napuniše ih do vrha i reče im: Zahvatite sad i nosite kumu. Odnesoše. A kad okusi kum od vina koje je postalo od vode i ne znađaše otkuda je, a sluge znađahu jer su zahvatile vodu, zovnu kum ženika i reče mu: Svaki čovjek najprije dobro vino iznosi, a kad se opiju onda rđavije, a ti si čuvao dobro vino doslije. Thank you.
Ovo učini Isus početak čudesima u Kani Galilejskoj i pokaza slavu svoju i učenici njegovi vjerovaše ga. Potom siđe u Kafarnaum, on i mati njegova i braća njegova i učenici njegovi i ondje stajaše ne mnogo dana. I blizu bješe vazam židovski i iziđe Isus u Jeruzalem. I nađe u crkvi gdje sjede oni što prodavahu volove i ovce i golubove i koji novac mijenjahu. I načinivši bić od uzica, izgna sve iz crkve i ovce i volove, i mjenjačima prosu novce i stolove iz premeta. I reče onima što prodavahu golubove. Nosite to odavde i ne činite od doma oca mojega doma trgovačkoga. A učenici se njegovi opomenuše da u pismu stoji: revnost za kuću tvoju izjede me. A židovi odgovarajući rekoše mu: kakav nam znak pokazuješ da to možeš činiti? Isus odgovori i reče im: razvalite ovu crkvu i za tri dana ću je podignuti. A židovi rekoše: 46 godina građena je ova crkva i ti za tri dana da je podigneš. A on govoraše za crkvu tijela svojega. A kad usta iz mrtvih, opomenuše se učenici njegovi da ovo govoraše i vjerovaše pismu i riječi koju reče Isus. A kad bješe u Jeruzalemu na praznik vazma, mnogi vjerovaše u ime njegovo, videći čudesa njegova koja činjaše. Ali Isus ne povjeravaše im sebe, jer ih sve znadijaše, i ne trebaše mu da ko svjedoči za čovjeka, jer sam znadijaše šta bijaše u čovjeku.